Zdravo, mi smo Team Trofit. Kreirali smo aplikaciju koja je bazirana na web tehnologijama. Aplikacija će vršiti usluge, naručivanja i dostave domaćih proizvoda na vašu adresu. Dostavu ćemo vršiti u biorazgradivim pakovanjima i povratnim staklenim ambalažama kako bi očuvali zdrav i čist okoliš. Na taj način želimo da povećamo ekološku svijest kod građana. Jedan od glavnih razloga zašto smo se odlučili na ovu ideju je prekomjeran uvoz stranih proizvoda u Bosnu i Hercegovinu. Većina građana ne mogu na adekvatan način doći do domaćih proizvoda, kao ni proizvođača do svojih potencijalnih kupaca. Kako bi riješili taj problem, došli smo na ideju da kreiramo web aplikaciju po kojom bi omogućili proizvođačima da plasiraju svoje proizvode, a kupcima da lakše do njih dođu.